O ti koji ostavljaš namaz, zar ne znaš da onaj ko ostavi i kindiju namaz, poništavaju mu se djela, kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buharija: men tereke salate al-asri habata amaluhu. Ko ostavi namaz i kindiju, poništavaju mu se djela. O ti koji ostavljaš namaz, zar ne znaš da onaj ko ostavi namaz teškim životom će živjeti, uvijek u problemima, nikako da se smiri, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. A onaj ko okrene glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti i na sudnjem danu će mu ga slijepo živjeti. Gospodar moj, reći će: zašto si me slijepo živio kad sam imao vid? Evo zašto reće on: reće on, dokazi naši su ti dolazili, ali si zaboravljao. Pa ćeš danas ti isto tako bi zaboravljen. Teško se tebi koji ostavljaš namaz. Kako ti prolazi život, a srce ništa ne osjeća potrebu za Allahom vjerom. Kako ćeš izaći sa dunjalka, a nisi osjetio slast ibadeta. Zar ne znaš da ovaj život težak koji živiš, ništa nije ne znaš da ovaj život koji teško živiš, da to nije ništa. Šta će tek čeka? Vidjet ćeš, ne budeš li Allah bio pokoran, namaz obavljao. Pokaj se prije što dođe smrt, pa nije Allah na sečtu. Braćo, ne zaboravimo da čovjek ne ostavlja vjeru tek tako lako, nego počne da ostavlja dobra djela. Emanete neće da uzima na sebe, oslabi mu iman. To kad ovih da ostaje namaz. Braćo, pazite se, treba da povećamo naša djela, da nas iman poveća, da naš namaz osjećamo kad ga klanjamo.